Osnovna škola Dore Pejačević iz Našica i za ovu je školsku godinu dobila oznaku e-twinning projekta. Posebnost takvih projekata je povezivanje djece i osnovnih škola svih zemalja Europske unije. Učenici istovremeno tako uče engleski i njemački te o vlastitoj baštini, ali i upoznaju i tradiciju svojih kolega učenika iz cijele Europe. Posljednje dvije godine korona krize posebno su izazovne za sustav školstva, gdje se sve promijenilo za 360 stupnjeva. No, u osnovnoj školi Dore Pejačević u Našicama pokušali su cijelu situaciju okrenuti u svoju korist. Ono što je bilo posebno važno tijekom ove protekle dvije godine, kada su djeca i učitelji radili uglavnom u online okruženju, zapravo smo svi prepoznali, učitelji i djeca, važnost sudjelovanja u e-twinning projektima i mogućnost također sudjelovanja u radu i izvan običnih školskih aktivnosti. Tako da tijekom te protekle dvije godine brojni naši učitelji su ekipirali svoje učenike i u tom online okruženju krenuli su u europske projekte. U osnovnoj školi Dore Pejačević sa pripremom za e-twinning sustav započeli su još 2014. a do sada su aktivno sudjelovali u čak 12 projekata. Saznala sam preko interneta, eto, malo sam istraživala što se nudi od dodatnih edukacija i mogućnost proširivanja obrazovanja učitelja, i tako sam saznala za e-twinning zajednicu i njezine mogućnosti. A u ovih 12 projekata najviše bilo božićnih projekata, a bilo je tu i o skladateljima. Recimo, najsloženiji projekt je bio o Ludvigu van Beethovenu, koju smo proveli kroz cijelu 2020. godinu, koja je bila 250. obljetnica rođenja tog skladatelja. Iako je ovaj projekt bio posvećen glazbi, djeca su razvijala niz novih vještina istovremeno učeći, a cijeli je projekt dobio i nacionalnu i europsku oznaku kvalitete, te se našao i u konkurenciji najboljih EU projekata. Pjevali smo Odu radosti, slikali su svoj doživljaj Beethovenove Ode radosti, mjesečeve sonate. Imali smo učenicu koja je na bisernici izvela tu melodiju. Zatim likovno su izrađivali čestitke digitalne za Beethovenov rođendan, pa smo ih slali u njegovu rodnu kuću u Bonu i u muzej u Beču. Evo, to su bile završne aktivnosti projekta. Posebnost e-twinning projekata je što oni povezuju djecu i osnovne škole svih EU zemalja. Tako da je zapravo e-twinning projekt izuzetno važan za učenike, jer se komunikacija uglavnom odvija na stranom jeziku. Najčešće se uključujemo u projekte koji su kao kroz englesko govorno područje ili na njemačkom jeziku. E-twinning projekti su tako postali novi oblik nastave, posebice primjenjiv na online sustavu nastave. Zapravo bi to bio jedan, da kažemo, inovativni pristup, gdje zapravo djeca kroz jedno vršnjačko poučavanje upoznaju karakteristike europskih zemalja, naroda, njihovu baštinu, razvijaju jezik, razvijaju svoje digitalne kompetencije. I isto tako bi trebalo biti suradničko učenje i timski rad, ali upravo u ovim epidemiološkim uvjetima to je na neki način u drugom planu, ali sve ovo što smo sada istaknuli zapravo je poticajno za sve nas i za napredak učenika. U posljednje dvije godine osnovna škola Dore Pejačević sudjelovala je u dva EU projekta koja su povezala gotovo čitavu Europu. U proteklom projektu je bilo čak 28 škola iz 12 europskih zemalja, tako da je to zapravo jedno poticajno okruženje i za nas i za djecu, gdje se na neki način ne samo uključujemo u projekte, nego uspoređujemo i u radu, proširujemo svoja saznanja, proširujemo jezične kompetencije, a isto tako je važno reći da se brojni projekti zapravo temelje na očuvanju tradicije, kulturne baštine, prirodne baštine, i onda isto tako kroz ove projekte koje mi čuvamo, da obilježja i baštinu naše kraje upoznajemo i obilježja i baštinu iz drugih europskih zemalja. Projekt se zvao Božić u kutiji za cipele. Znači, cilj je bio da učenici osmisle kako će napuniti jednu kutiju za cipele sa ukrasima, sa slasticama vezanim uz Božić, božićnim čestitkama. Mi smo uz to stavili partiture pjesme jedne božićne koju smo otpjevali, snimku smo stavili na platformu e-twinninga, a paket smo poslali, evo, u 11 zemalja smo slali kutije s poklonima, a isto tako smo onda i dobili kutije. To je bio doživljaj učenicima veliki, jel, kad su kutije počele pristizati, lijepo je bilo.
I ove godine e-twinning je bio posvećen Božiću, te su učenici iz Našica slali božićne čestitke, a dobre želje su potom u Našice stigle iz cijele Europe. Već sada učenici i učitelji rade na novom projektu posvećenom Beatlesima.